Drage gledateljice, poštovani gledatelji, ekipa Bujice, želi vam dobru večer. Večeras u studiju 4 Osječke televizije, uživo, imam dva uistinu zanimljiva i mogao bih slobodno reći izuzetna gosta. Sa mnom su dvije vojničine i dva generala. Mladen Mikolčević, umirovljeni general Oružanih snaga Republike Hrvatske, general HV-a. Gospodine Mikolčević, dobar vam večer. Dobar večer. S nama je i general HOS-a Ante Prkačin. Gospodine Prkačin, dobro večer i vama. Vama hvala na pozivu, dobro večer gledatelji. Na početku ćemo se, dragi gledatelji, solidarizirati s jednom akcijom Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara. Potaknut u najmanju ruku nepristojnim priopćenjem Ministarstva unutarnjih poslova, redakcija Bujice solidarizirat će se s Vukovarcima, konkretno sa gospodinom Darkom Pajčićem. Pridružujemo se akciji Stožera, akcija Pajčić do istine. 12. studenog 2013. godine sin srpskog agresora, policajac u Hrvatskoj odori, Saša Sabadoš, brutalno je bez upozorenja, gotovo na smrt pretukao civila, maloljetnog hrvatskog branitelja i zatočenika srpskih logora Darka Pajčića. Dok je naš Darko ležao u vlastitoj krvi, sin srpskog agresora, policajac u Hrvatskoj odori, Saša Sabadoš, ponovno ga je gotovo usmrtio braneći da mu se pruža prva pomoć. Darko Pajčić, čudom Božim, preživio je. Frakturu lubanje i izljev krvi u mozak, ali će imati doživotne posljedice. Dragi gledatelji, ovaj plakat koji ste imali prilike vidjeti i koji ćete vidjeti tijekom cijele emisije, samo jedan mali doprinos toj akciji. Ovakvi jumbo plakati niknuli su po cijeloj Slavoniji, po vukovarskom kraju, ali nadam se da će niknuti i po cijeloj Hrvatskoj gdje gledate Bujicu i simpatizirate aktivnosti Vukovarskog stožera. S ovim plakatima idemo tako dugo u javnost dok počinitelj ovog nemilosrdnog čina ne bude kažnjen. Na početku ću pitati i naše goste što misle o tome da se ovako bez sankcija može zapravo napraviti ovakav svirepi čin. Gospodine Prkačin, možete komentirati. Vi ste mene pozvali u emisiju da progovorimo o tome zbog čega se skidaju amblemi HOS-a. Ali ja ovo nisam čuo, ja sam šokiran. Ja bi stvarno molio da popijem ovu čašu vode, neka mlađi kolega, nek progovori dok dođem sebi. Da se to zvjerstvo u Vukovaru dogodilo. I bez posljedica. Dakle, Znači, ako sam te dobro razumio, sin neprijateljskog vojnika nekada, sada u odori Hrvatske vojske, premlaćuje ovako čovjeka koji je imao koje HOS-ovo obilježje na sebi? Pa on je imao je obilježje. Imao nekakva HOS-ovo obilježje. Tako je i između ostaloga je skinuo ploču sa vukovarske policije, čiriličnu ploču i doživio je pravi masakr. Nisu mu čak pružali ni prvu pomoć zbog čega je zamalo umro. Vidite da čovjek nema trećine glave, ali gospodin Mikolčević, kako ste vi kao specijalac, kao čovjek koji je uistinu imao impresivnu vojnu karijeru, 3 puta ste ranjavani. Kako ste vi doživjeli ovaj zločin? Pa kao i mnoge stvari koje se nažalost događaju u zadnje vrijeme u Republici Hrvatskoj, napose kada je u pitanju Vukovar, koji je za sve nas, hrvatske vojnike, domoljube, ljude koji su se stavili na raspolaganje domovini kada je to najteže bilo, kao što Ante kaže, nije za vjerovat da se ne vidi i da nemamo izravne podatke o tome. Ja sam također u kontaktu, jer neki od tih dečaka koji su u Stožaru za Vukovar, moji su bivši ili vojnici, ili moji kolege i ratni prijatelji. I upoznat sam sa detaljima cijelog ovog događanja. Nažalost, to je samo jedan u nizu primjera o funkcioniranju pravne države u koju se tako žustro zaklinje ova vlada i njeni ministri. Nažalost, te stvari moramo mijenjati. Ovo je više problem političke nego li pravne države. Jer činjenicu i poziciju sinu jednog srpskog razbojnika da premlaćuje Hrvata nije dalo pravo nego politika.
Mislim da ste sve s time rekli, gospodine Prkačin. Imam ja još dosta toga da. Na tu temu reći. Komentirat ćemo, ali idemo na temu dana. Akcija Pajčić bit će tema sljedeće emisije. Mi ne odustajemo, iako Ministarstvo unutarnjih poslova čini sve kako bi obezvrijedili uspomenu na sreću živog Darka Pajčića. Idemo na uvodni prilog Ivana Kraljevića, otvorit ćemo jednu temu koja se tiče oružanih snaga Republike Hrvatske, da vidimo kako je to bilo nekada, o tome ćemo nakon priloga, a u kakvoj su situaciji oružane snage danas, vidjet ćemo u prilogu gdje je naš Ivan Kraljević između ostaloga razgovarao sa uglednim vojnim analitičarem Igorom Tabakom i gospodom Perom Kovačevićem, jednim od autora Zakona o obrani 1991. godine. Smatram da je ovo ne samo uspješna vlada, ja smatram da je ovo najuspješnija vlada. Izjavu Milanovićeve potpredsjednice i šefice HNS-a koju je dala u ulozi gosta na konvenciji SDP-a, većina građana ocijenila je tek kao dobar vic. Što misli o vlastitoj vladi, te prvenstveno intrigama unutar nje, specifičnom gestom iskazuje i navodno najpopularniji ministar Slavko Linić, kojeg je u velikoj dvorani Hipocentra ovoga vikenda zapala magareća klupa. Zato što sam tu sjeo, jer jednostavno došao sam među zadnjima, a bitno je biti prisutan. A za vas, očito, zanimljivo, za mene glupo. Sukob Zorana Milanovića i Slavka Linića traje već mjesecima, a osim dijela medija, dodatno ga je, prema pouzdanim informacijama iz samog vrha vlade, baš uoči Zagrebačke konvencije potpalio Ante Kotromanović, ministar obrane i jedan od najboljih prijatelja premijera Milanovića. Ne osvrćite se na provokatore koji će vas zasipati objedama, neistinama. Kotromanović je doslovce bijesan na Linića jer ministar financija nema razumijevanja za potrebe Ministarstva obrane i Hrvatskih oružanih snaga, zbog čega Milanovićevom prijatelju prijeti status najnesposobnijeg čovjeka u vladi. Stanje nije dobro. Stanje korespondira proračunu. Proračun je samo u 2013. kad se načelno mislilo da će manje više stagnirati, pao je 300 milijuna kuna. Dakle, to je skoro pa 10%, ajde malo manje, 7-8%. Prema tome, koliko novaca, toliko muzike, a novaca je sve manje. Da su Hrvatske oružane snage već odavno dotakle dno, misli i Pero Kovačević, jedan od autora Zakona o obrani 1991. godine. Mi smo imali stvarno spreman respektabilnu vojnu silu koja je dobila Domovinski rat. Imali smo ustrojen i djelotvoran obrambeni sustav i mi smo recimo već 1995. imali pune uvjete za ulazak u NATO savez ako se gledalo po tim elementima. Znamo da je u svemu tome najvišu ulogu imala politika. No nakon 2000. godine, nakon dolaska petokrake, kako se popularno zvara, na vlast, znači SDP-a, HSLS-a, došlo je do sustavnog urušavanja stanja u oružanim snagama. Prije prvog dolaska na vlast ljevice 2000. godine, Hrvatska je imala cijelu eskadrilu borbenih helikoptera, a danas nemamo niti jednog. Zadnji bojni brod, Petar Krešimir IV. Za potrebe Hrvatske ratne mornarice s našeg je navoza poriven u more davne 1990. A svakako najveći gaf aktualne vlasti i ministra Kotromanovića osobno je suludo slanje zastarjelih migova na remontu u Ukrajinu, odakle se do danas nisu vratili, zbog čega je hrvatsko nebo ostalo nezaštićeno. Pod krinkom reformi u biti se provodilo samo puko smanjenje broja pripadnika oružanih snaga i ta tendencija je nastavljena do dan danas. Rezovi su došli, a stabilizacija i modernizacija zapravo nije. Kad mi znamo da u ovome trenutku imamo samo jedan MIG koji može djelovati, koji može poletiti, to dovoljno govori kakvo je stanje u oružanim snagama. Najbolje rješenje bi bilo imati novu tehniku koja ima dovoljno i s kojom je država samodovoljna. Uz današnje cijene opreme to je zapravo dosta teško. Tu onda treba sklapati dugoročne kredite, ozbiljne aranžmane, koje zadnje naše vlade, čitav niz vlada, zapravo nisu imali hrabrosti niti ozbiljno ispregovarati, a kamoli potpisati. I dok Kotromanović javno njeguje imidž Ramba iz Domovinskog rata, dajući tako alibi Zoranu Milanoviću, koji je prvu liniju fronte vidio samo na televiziji, glavnu riječ u SDP-ovu Ministarstvu obrane cijelo vrijeme vode bivši podoficiri JNA. Od 20-ak mladih časnika koji su još za vrijeme Franje Tuđmana završili prestižne vojne akademije na zapadu, od West Pointa nadalje, u oruženim snagama danas ne radi niti jedan. No ministru to čini se ne smeta. Važno mu je jedino sačuvati stolicu koju je u zadnji tren istrgnuo Mirandu Mrsiću, prvom Milanovićevom favoritu za
ministra obrane. Napadi na Linića dio su strategije dodvoravanja premijeru, baš kao i dugi noćni izlasci zbog kojih hrvatski ministar obrane često kasni na posao, pa čak i na sastanke sa stranim vojnim izaslanicima, uključujući veleposlanike zemalja članica NATO-a. Ministar je vrlo lukav, jer on ima jako malo javnih nastupa. Recimo, za razliku od Freda Matića, ministra branitelja koji stalno nešto priča i u biti brani ovu lošu politiku SDP-a, mene kad vidim ljude na cesti branitelje, oni misle da je Fred Matić u SDP-u, a da Kotromanović nije. Unatoč teškoj situaciji u ministarstvu i sramotnoj slici profesionalnih vojnika koji pune vreće s pijeskom na poplavljenim područjima, dok to u drugim zemljama čini pričuva, ministar Kotromanović u opuštenoj atmosferi čeka kraj mandata, kada će se prema vlastitim riječima iz Sinja otisnuti u ribarske vode. Prije jutra umoran, riba čeka novi dan, dok svi ljudi spavaju, galebi se karaju. Dok svi ljudi spavaju, galebi se karaju. Evo i malo političke satire za naše gledateljstvo. General Mikolčević, neću sad o kvotama i hoće li danas ministara, sutra ribar uspjeti dobiti kvote koje su, kako čujem, posebno za tunu već poprilično zauzete, ali dajte mi recite kako je moguće, evo, prije svega, jučer sam gledao intervju Aleksandra Vučića, neki kažu budućeg predsjednika srpske vlade na RTS-u. Čovjek kaže da mu radni dan započinje u vladi u 7 ujutro i završava u 22 sata navečer. Kako je moguće da se dogodi, eto, pouzdano znam, našem ministru obrane da se ne pojavi na sastanku sa švedskim veleposlanikom radi jednog važnog posla u 10:30, nego pošalje zamjenika ministra na taj sastanak? Vi ste onako discipliniran vojnik pravi, možete mi to komentirati? Komentirat ću. Jedino mi je žao što ste me preduhitrili, ja nisam znao je li na koji način će prilozi biti pripremljeni. A na tu temu vrlo jednostavno odgovoriti. Ante Kotromanović neće biti najgori ministar u Vladi Republike Hrvatske zato što će dobiti najmanja sredstva za eventualnu modernizaciju ili unapređenje ili nešto slično. On bi to bio svakako, jer on nije niti dovoljno sposoban, niti pozvan da radi posao koji mu je povjerio njegov prijatelj i njegov sugrađan, jer Ante Kotromanović je slika i prilika svog šefa, svog premijera. Ja Antu Kotromanovića, naime, dobro znam. Kada smo se sreli nakon određenog vremena, on mene persira. Ne pozna me. Mi smo dugo, dugo vremena zajedno proveli. Dok je bio saborski zastupnik, znači, to nisu tajne, to su podaci dostupni svim građanima Republike Hrvatske kad su u pitanju određene aktivnosti u oružanim snagama. Zvao me je kao generala i kao zapovjednika najjače operativne postrojbe u oružanim snagama, to je oklopno mehanizirana brigada oružanih snaga Republike Hrvatske. I pitao me s kakvim snagama idemo u jednu misiju, drugu misiju, NATO-u misiju, u misiju pod okriljem UN-a itd. Ja bih mu odgovorio, ja bih mu dao te podatke jer on je hrvatski saborski zastupnik. Ante Kotromanović čak ni to nije znao izartikulirati što bi mu kazao, a pogotovo ne može ovo danas. Jer to, kao što sam rekao, apsolutno nije njegova razina. Kažem da mi je žao što ste me preduhitili sa prilogom, jer sam prije nekog vremena na televiziji čuo njegovu izjavu da će u ribare. Pa svi znamo da je Sinj poznato ribarsko mjesto, je li, i mjesto na moru. To sam zapravo htio reći, ali vidim da ste to već objavili. Dakle, to su nebuloze. Ante Kotromanović bi se trebao baviti politikom i opskrbiti oružane snage Republike Hrvatske u vladi Republike Hrvatske sa dostatnim sredstvima. On se ponaša kao da je zapovjednik satnije, a to tako ministar ne radi. On bi se trebao baviti krucijalnim problemima koje je najavio da će riješiti na početku svog mandata.
paralelnim sustavima koji djeluju u sklopu Ministarstva obrane, odnosno glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, granskih zapovjedništava, pa sve do postrojbi. A malo ću vam pojasniti, dug je niz svega toga. Okay. Radi se o upravama koje ima i ministarstvo i glavni stožer, pa se to preljeva na granska zapovjedništva i to je zapravo savršen sustav birokracije po balkanskom modelu. Da, neki kažu čak, ali to ćemo evo, nakon što damo riječ gospodinu Prkačinu, da isto tako komentira prilog, neki upućeni u moji izvori u MORH-u kažu da kad se treba obaviti neki posao, da sa kata na kat, birokracija je do te mjere razvila svoje pipke, da se sa kata na kat šalju dopisi. Dakle, ljudi ne razgovaraju međusobno, nego se dopisuju tjednima kako bi se riješio neki problem. A ispaštaju obični vojnici. Da, moramo uzeti u obzir da su Oružane snage Republike Hrvatske danas sasvim drugačije i sa sasvim drugačijim zadaćama. Pa i sposobnosti koje smo izgubili kroz vrijeme su ono krucijalno pitanje. I da više neke stvari koje su nekada trebale i bez kojih se nije moglo, danas ne trebaju, nego su opterećenje. On govori o uređivanju sustava ili kako je uredio sustav. To nije točno. On je totalno fulao cilj. Okay. Jer je on kao takav i profulan kao ministar. Generale Prkačin, šta vi kažete? Znaš što kažem? Nisam ja ljubomoran na mlađeg kolegu što ima više vremena i treba imati više vremena jer on iz tog sustava dolazi i očito ga jako dobro poznaje. Ja sam s njima surađivao za rata, ali onda kao paravojan. Kad je rat prestao, za mene je prestala svaka aktivnost slična to. Ja mogu reći samo nešto načelno, da je meni žao zašto u Hrvatskoj nema redovitog vojnog roka, zašto se ne posvećuje veća pozornost hrvatskom vojniku od glave do pete. Ja bih ga stavio svaki 15 dana na vagu da vidim i ja i on kako mi izgleda. Ja obožavam hrvatsku vojsku i specijalnu hrvatsku policiju, ali ovo je pogled Hrvata i političara. I šteta je, ukaže li se prilika, treba mi Mikolčević reći još par rečenica, jer on govori ono što ja ne znam. Vi se sjajno nadopunjujete, ali upravo zbog ovog što ste sad rekli sam vas izvao. Gospodine Prkačin, je li žalosno gledati profesionalnog hrvatskog vojnika kako na poplavljenim područjima zapravo podiže lopate puni vreće sa pijeskom, kada znamo da to drugdje radi pričuva koju smo mi ukinuli. Isto tako, ne bi li bilo bolje imati obavezan vojni rok u Hrvatskoj, pa ćemo ona brojka od 380 tisuća nezaposlenih će se svake godine smanjiti za 20, jer će 20 tisuća mladih ljudi biti u vojsci. Radit će nešto, naučit će nešto, neće se zezati igrati PlayStation i odgovornije će stupiti u život. Da ne govorim sada primjer, opet ću reći, susjedne Srbije, gdje sam se šokirao kad sam vidio na njihovoj televiziji da još uvijek ide emisija Dozvolite da se obratimo, da imaju industrijski rast proizvodnje za 2013. godinu od čak 2,4%, od čega veliki dio otpada na vojnu industriju. Imaju svoje vojno vozilo Lazara koje su izvezli u Pakistan, a mi evo gubimo natječaj, kako čujem, u Kuvajtu za Patriju koja i nije skroz naša. I tako dalje, i tako dalje. Dajte mi to politički prokomentirajte, gospodine Prkač. Srbi nakon niza nesreće imaju sreću koju mi Hrvati nemamo. Srbi dobiše momka, domoljuba, Srbina na čelo države. A mi nemamo ni blizu. Ni blizu. I oni koji su Hrvati, oni vole sebe. Kroz Hrvatsku vole sebe. Ja njima ni na čemu, ja njima ne zavidim ni na Novaku Đokoviću koliko na Vučiću. Ja bih se odmah složio s vama. Ali da se vratimo na početak. Jedno pitanje koje me je dovelo u dilemu. Je li žalosno vidjeti hrvatske vojnike kako pune vreće s pijeskom i tako dalje? Nije. Znaš zašto? Zato što mislim na profesionalne vojnike. Zato što vojnike. Je stanje bilo kritično. Bilo je vrlo, da je bilo malo... Ok, ali gdje je rezerva? Ovako, da je malo, dozvoli samo da završi, da je napad vode bio malo blaži, onda bi bilo smiješno. Imao sam osjećaj u jednom trenutku da Hrvatska mora angažirati ono najvrijednije što ima da spašava ljude i imovinu. Međutim, apsolutno da je pitanje na mjestu, sramota je, mora biti netko drugi, elitna i najbolja vojska mora biti spremna za obavljanje čisto vojnih poslova i ništa drugo. Gospodine Mikolčević, imali smo 7 gardijskih brigada,
završili smo na dvije. Ok, neko će reći da smo se prilagođavali NATO standardima. Imamo 13.000 vojnika koje guši birokracija političkih pripuza iz nekakvih organizacija SDP mladeži i druge mladeži, s njima pune ono ministarstva, a za profesionalnog vojnika eto nema novaca niti da im kupe, i to opet pouzdano kažem, zimske jakne. Tamo ispred Ministarstva obrane dečki stražari žalili su mi se u ljetnim jaknama usred zime. Je li to sramota? Da, u pravu ste vi. Imate dobre informacije. Svakodnevno ja sa svojim kolegama o tome razgovaram. To je nešto s čim ja liježem i s čim se budim. To je nešto što voliš kao vlastito dijete. To je nešto što voliš kao domovinu. To je dio tvog bića. Hrvatske oružane snage su dio mene. I ja sam naravno dio njih. To što trenutna politika prema meni ima drugačiji odnos. Ne, kad govorimo o sebi, govorimo o masi drugih kolega. Pa se recimo na velike državne blagdane, recimo zaboravi pozvati generala Glasnovića, recimo. Pa se ministra pita, ministre, pa zašto niste pozvali generala Glasnovića? Pa on je u Oluji, u znači fantastičnoj oslobodilačkoj operaciji, završnoj, za oslobođenje zadnjeg jel pedlja okupirane zemlje. On je bio zapovjednik gardijske brigade, dok ste vi bili zapovjednik domobranske pukovnije, što ne umanjuje vrijednost, jer ja sam bio zapovjednik domobranske pukovnije. Znači, zaboravljaju se zapravo oni ključni elementi. Ili se moguće ne zaboravljaju. Moguće da to nije slučajno. Ono što je bitno u svemu ome, pa i da kolegu Antu nadopunim, znači, oružane snage trebaju pomagati civilnom sektoru, ali to nije prioritet. Kada su velike katastrofe, znači velike poplave, požari i ne daj Bože potresi, onda se diže sve što je mobilno, a vojska je tu najorganiziranija. No međutim, nije riješen onaj dio sustava za koji ministar dobija svoju plaću i slika se sa tim krasnim vojnicima koji svoje zdravlje ostavljaju po Afganistanu i 14 mirovnih misija pod okriljem UN-a. Znači, nije riješeno tko snosi troškove za najmanje 400 helikopterskih letova u zdravstvene svrhe, što je izvrsno da mi u tome sudjelujemo kao oružane snage. To se, znači, iz ionako okrnjenog budžeta Ministarstva obrane ili budžeta za koji se ministar ne zna i ne može izboriti, uzima. Tko to plaća, recimo, sve te dnevnice vojnicima? Tko plaća i zašto se plaćaju dnevnice i prijevozi i hrana našim vojnicima koji iz Slavonije drže stražu na Muzilu u Puli, u davno predanoj vojarni i napuštenoj, na grobniku, po skladištima, po delnicama, Karlovcu i tako dalje. Da sad to su neke stvari u širinu. Spomenuli ste naše misije u svijetu. Jedna od njih bila je... I želim vam reći još nešto, prosite, molim. Znači, vidim da je to novinarka u prilogu rekla. Znači, borbena spremnost oružanih snaga je vrlo niska. Neću reći pala na dno, ali vrlo niska. Što to pokazuje? U zadnje vrijeme poginuo je vojnik na Gašincima. Pao je air traktor, eksplodiralo je skladište kod Knina, poginuo je pirotehničar kod Knina. To je odraz nespremnosti i nesustavnog rada. Je li to razlog za uzbunu? Je li nam nacionalna sigurnost ugrožena? Naša nacionalna sigurnost je ovog trenutka, zbog onoga što nisam spomenuo, a to su afere ovih migova, itekako ugrožena. To je sljedeće pitanje. Mi ćemo ovim izgubiti dio, ako ne i svoj suverenitet. Gospodine Prkačin. Pa teško mi je u stvari. Kad bi nam prijetila konkretna opasnost, a zaprijetit će uskoro. To je drugi dio emisije. Kad me prijetila konkretna opasnost, bio bih još skepsa, to je preslab izraz, nego ja bih to doživio još dramatičnijim nego što Mikolčević kaže, ali vjerujući, videći što se oko nas zbiva, ima se vremena to popraviti. Ustrojavali smo mi Hrvatsku. Ja se zapravo uzdam u gen hrvatskog ratnika i hrvatskog čovjeka.
a ovi slijepci koji nas vode, niti vode gospodarstvo kako treba. Jedan jedini hrvatski zakon ne valja i ništa ne valja. I kad pogledam ono što se dogodilo u Vukovaru, onaj prilog koji me šokirao, pa stanje u vojsci, zato je sve kriva loša organizacija, a negdje ili zla namjera, ili ipak nedostatak one prave nacionalne emocije. Sam ja vas htio pitati, gospodine Prkačin. Imamo li mi u Hrvatskoj zapravo nakon 99. godine, od 2000. na ovamo, problem vlasti različitih u kojima su ljudi koji nedovoljno vole ovu zemlju? Malo prije ste rekli da Srbija ima sreću što na svom čelu ima čovjeka koji evidentno voli Srbiju. Zašto mi ne biramo uvijek nesretnike koji skromno vole ovu zemlju, a možda i ne vole? To je filozofsko, biramo nesretnike. Nesretnici se guraju. Nigdje toliko talenta ne propadne kao među Hrvatima. U sportu, u glazbi, umjetnosti i tako dalje. Ja sam promatrao masu tih mladih ljudi. Evo, dolazim iz Slavonskog Broda. Dvojica Brođana, nogometaši Evrope. Brod je imao kvalitetnije nogometaše za koje nikada niko nije čuo. Košarkaše, rukometaše, sve propalo. Nigdje talenata ne propadne kao u Hrvatskoj. A nigdje neznalice i polufabrikati, polukreteni nisu ambiciozni kao u Hrvatskoj. To se odnosi na politiku. To je nevjerovatno. To je nevjerovatno koja, kad pogledate hrvatsku političku pozornicu, ona puca, ona eksplodira od nerealiziranih tipova, od njihovih bolesnih ambicija. Pa neki dan sam trebao govoriti o jednoj hrvatskoj političarki. Govorili si, ma nisam htio govoriti jer ako je ja opišem. Ako je opišem, odmah sam je napao i izvrijeđao. U politici ambicija buja na svakom trenutku, a ne prati to ni izdaleka odgovarajući talenat. E onda, onda se čak dogodi da talenta malo ima tamo gdje nema domoljublja. I onda opet zlo. Ivan Kraljević danas je razgovarao i sa Gordanom Malićem, koji nam je pojasnio pozadinu jedne afere od prošle godine. Riječ je o izvozu našeg oružja Siriji, o situaciji gdje je ozbiljno bila ugrožena i sigurnost naših vojnika u misijama, o čemu je govorio general Mikolčević. Pogledajmo što je o pozadini afere s oružjem, sa ilegalnim izvozom oružja Siriji, rekao ugledni istraživački novinar Gordan Malić. Hrvatsko ministarstvo obrane je kršilo embargo prodaje oružja Siriji, sirijskim pobunjenicima, u dva navrata. I to je pokazalo i izvješće Ujedinjenih naroda objavljeno o prodaji međunarodnoj trgovini oružjem, objavljeno u srpnju prošle godine. Dakle, u dva navrata Hrvatsko ministarstvo obrane sirijskim pobunjenicima preko Jordana, Jordanske vojske i Ministarstva unutrašnjih poslova prodalo oružje u vrijednosti 6,5 i 36,5 miliona dolara. Što čini, dakle, svotu od 40 miliona dolara. Iako je Ministarstvo obrane i vlada, kao i predsjednik države, demantiralo tu prodaju, tu transakciju, ona očito postoji i prema mojim informacijama je donijeta kao odluka u užem kabinetu premijera Milanovića na sastanku oko teme koju je inicirao ministar obrane gospodin Kotromanović. Dakle, on je inicijator, organizator i izvršitelj prodaje oruđa sirijskim pobunjenicima. Ta je prodaja oružja u ratnoj zoni, bliskoistočnoj zoni, obavljena bez znanja, ja bih rekao, najvažnijih hrvatskih saveznika u NATO-u. Prije svega bez dopuštenja Ministarstva obrane Sjedinjenih Američkih Država, i to je izrijekom rečeno prošle godine. To je Filip Riker, dakle pomoćnik zamjenika državnog tajnika američkog za Europu i Euroaziju, izjavio je, dakle, da Amerikanci nisu sudjelovali u toj transakciji i da nisu bili obaviješteni o toj transakciji. Ona je, dakle, u potpuno privatnom aranžmanu ministra obrane, uže kabineta vlade,
i sirijskih pobunjenika, od kojih jedan dobar dio čine pripadnici Al-Kaide i islamističkih struja i snaga na Bliskom istoku, izvršena uz, ja bih rekao, jedan ozbiljan rizik koji nije samo rizik sigurnosne prirode, a to je da se diskreditirate u očima saveznika NATO pakta, međunarodne zajednice i tako dalje, nego i uz ozbiljan gospodarski rizik, budući da Hrvatska upravo u toj zoni u Siriji ima neka od svojih najvrijednijih naftnih i plinskih polja. Naime, INA, koja je u suvlasništvu Hrvatske države, posjeduje naftna polja i plinska polja u Siriji koja je platila 50 milijuna dolara, a koja posljednjih godina proizvode nafte i plina u mjesečnoj čistoj vrijednosti čiste dobiti 20 milijuna eura. To je jedna potpuno avanturistička, nepromišljena i ja bih rekao djetinjasto neozbiljna politika ove vlade i ministra obrane. Zašto su oni to napravili? Ja mislim da postoji, ja bih rekao, jedan očiti razlog. Pored ove, ja ne toliko ozbiljne sume koje su dobili za prodaju tog oružja, hrvatska tvrtka HS Produkt je sklopila ozbiljan ugovor sa jordanskim ministarstvom unutrašnjih poslova o nabavi oružja, pištolja i opreme i to je upisala u svoju poslovnu bilancu. Iako je u proteklih 20 godina u Jordan izvezeno oružja prema podacima Ujedinjenih naroda u vrijednosti 1000 dolara. Sve do 2012. Kada HS Produkt sklapa nove lukrativne ugovore sa vladom Jordana na platformi koju je očito osigurao ministar obrane Kotromanović i vlada premijera Milanovića, to je platforma trgovine oružjem ozbiljnijih razmjera i to ilegalnom trgovinom u međunarodnoj ratnoj zoni. Šta to znači? Ja ne znam. Ja mislim da bi se time trebali pozabaviti i istražni organi Republike Hrvatske. Mene to podsjeća na one aranžmane koje je vlada premijera Račana pri kraju svojeg mandata potpisivala sa vlasnicima HS Produkta, tada u ulozi vlasnicima tvrtke koja je potpisala ugovor sa Daimler Benzom, koji, kao što znate, je sporan iz više razloga, između ostalog i zato što i američka vlada, State Department, i bivši suvlasnici Daimler Benz, američki partneri, tvrde da su tom prilikom korumpirali hrvatske dužnosnike. Dakle, vlasnici HS Produkta, odnosno vlasnici potpisnici ugovora sa Daimler Benzom, koji su nota bene i pod istragom hrvatskog tužilaštva, su sudjelovali na svoj način i u ovom aranžmanu. Koliko je to sve transparentno i čisto, ja mislim da to nećemo saznati u mandatu ove vlade. Ali nadam se da ćemo jednom saznati. Gospodine Mikolčević, možete komentirati ove ozbiljne optužbe gospodina Malića na račun tih čudnih aranžmana, da ih tako nazovemo, između aktualnog ministra i jedne tvrtke koja se bavi proizvodnom oružja? Mogu na temelju iz svega do sad rečenog, ja ministru to ne bi zamjerio osobno, ali će mu očito netko mora zamjeriti u sustavu ove države, pravosuđe i tako dalje. Ja ministrove sposobnosti znam i ne bi previše o njima. Ono što mu ja zamjeram direktno, to je njegova odluka da se razoružaju naši vojnici u mirovnim misijama. Vi znate za zadnji napad koji su naši vojnici doživjeli po povratku iz Golanske visoravni, misije koju sam osobno prvi puta pohodio i pripremio i tako dalje sa nekoliko svojih kolega. I naravno odluku načelnika glavnog odnosno zapovjed načelnika glavnog stožera da se sve to skupa napravi. Podsjetit ću vas i na, jer smo zajedno svojedobno u školi bili, i na ono što je načelnik glavnog stožera na početku rekao, evo malo prije ga vidimo na ovim prilozima, kada je došao na mjesto načelnika glavnog stožera Oružanih snaga. Rekao je: manje sala, više mišića. Prvo, vrlo je upitna ta izjava jer vrijeđa mnoge ljude koji su možda nešto više pretili nego bi
to i sami željeli biti i to je pitanje osobne kulture. A druga stvar, pogledajte ga kako izgleda. Što onda pričati, a sve ovo što smo... Rekao bi Stipe Mesić, ima težinu. Ima težinu, to je sigurno. Ako mogu nešto oko, ili ste najavili oko air policinga i... To ćemo evo kasnije, dajte vi to komentirajte, gospodine Prkačin. Je li neprimjerena izjava načelnika glavnog stožera? Koja? Pa ova... Nešto slično sam i ja rekao, samo kad bih bio na njegovom mjestu, poveo bi bar malo računa i o sebi. Ja na tom posebno... Hrvatska specijalna policija, Hrvatska vojska, jesam li rekao, stavio bi vagu i vagao ih, ali to ne bi meni bila prazna priča. Ja bi to činio ne zato da nekoga uvrijedim, nego da ljudima kažem kako bi hrvatski ratnik trebao izgledati. Ali kad već uzimam riječ, u ovom prilogu, korupcija na koju se aludira, na koju aludira Malića i vi ovdje, na nju smo izgleda svi, pa i ja pomalo oguglao. Ona me nije toliko zasmetala koliko jedna strahovita činjenica koja podsjeća pomalo na Sanadera. Ko normalno za posao od 42 milijuna dolara smije riskirati gospodarsku poziciju koju ima u Siriji. To samo mogu ljudi tipa Sanadera. Zbog šnicle ubio Pele. To mogu ljudi tipa Sanadera. Pa, ajde dozvoli malo digresije. Nadan Vidošević odgovara zbog lupovluka, Sanader odgovara zbog lupovluka. Nadan, brate, neka odgovori pošteno za ono što je nepošteno uzeo i neka ide u zatvor i to 10% blaže nego što treba. A mi da smo narod, pa mi bi Sanadera stavili u mješalicu zbog onoga što je on uradio. To nije ista vrsta lopovluka. Ovaj čovjek zinuo malo pa ono što je naše uzeo sebi. A ovaj sve ovo naše upropastio radi svog nokta, da bi svoj nokat nalakirao. To je ta razlika. Ja sam šokiran bio kad sam čuo. Za posao 42 milijuna dolara riskirati ono što mi u Siriji imamo, to je potpuno van pamet. Pa dobro, valjda će institucije odraditi svoj posao. General Mikolčević, kad govorite o razoružanosti naših vojnika, dobio sam još jedan skandalozan podatak. Oni koji prate Bujicu, a prate i službe, neka me demantiraju ako mogu. Amerikanci su nam donirali 200 besprijekornih vozila iz Afganistana i onda se, kako čujem iz izvora bliskih MORH-u, pojavio problem ko će osiguravati transport tih vozila od Afganistana preko Pakistana do ruke Karačio, dakle su se vozila trebala dopremiti u Hrvatskoj. Pa mi tamo imamo vojnike. Zašto moramo plaćati zaštitarskim tvrtkama da osiguravaju taj konvoj? Pa slažem se, ali očito računica neštima onima koji bi to trebali organizirati. Ja u tome vidim problem. Zapravo nije to problem, to je očito nekome dobra priča. Prekrižnice, da. I eto, još sad migovi, pa onda reklame. Ajde da gledateljima bude jasno. Što iz toga prvo pada na um? Ako ide hrvatski vojnik, onda je sve transparentno, a ako ide nečija zaštitarska tvrtka, onda se plati toliko, a od toliko vrati meni ovoliko. Što ja mogu tu drugo zaključiti? Što čovjeku je logično? Možda to nije tako, ali to me tjera na takvo razmišljanje. Eto, sami ste zaključili, što će vjerojatno i ljudi zaključiti koji gledaju emisiju. 30 milijuna dali smo za remont migova koje je trebalo, mnogi kažu, baciti. Oni su sad u Ukrajini. Hrvatsko nebo je u potpunosti nezaštićeno. Dodaću tome i podatak, generale Mikolčević, da su Rumunji upravo kupili F-16 i to od Portugalaca. Ti zrakoplovi, portugalski F-16, dakle, nuđeni su Hrvatskoj. Nekad davno rugali smo se i Rumunjima, i Srbima, i Česima, i Slovacima, i Poljacima. Sad su nas svi prestigli izgleda, barem što se tiče zrakoplova. Pa ne samo zrakoplova. Što se tiče naših vojnika, oni su neosporno, jer mi smo takva nacija. A izrasli smo iz Domovinskog rata, ljudi su se isprofilirali, iškolovali. Prošli su, osim Domovinski rat, prošli su poraće po cijelom svijetu, od malo prije spomenutih prestižnih vojnih škola do mirovnih misija i tako dalje. Kada je u pitanju zrakoplovstvo, to je pitanje strateške odrednice državne politike. Ako je strateška odrednica ove državne politike,
da se Ukrajini, kojoj apsolutno iz nijednih razloga, nikakvih razloga nije trebalo dati te migove, 6 znači je poslano na remont, 6 je trebalo još kupiti i tako dalje, nisu se vratili i ja osobno vjerujem i u kontaktu sa nekim prijateljima da se i neće vratiti. Ne samo zbog trenutne situacije u Ukrajini, nego Ukrajinci nemaju te sposobnosti. Dakle, oni to nikada nisu radili. Oni su sa Česima potpisali svojedobno jedan predugovor s kojim su napravili temelje da će oni to uspjeti remontirati. Međutim, to tako neće biti. Radi se o tome da ćemo mi vrlo brzo morati tražiti pomoć, a pomoć ovog tipa se debelo plaća, to je ono što zanima i naše gledatelje. Dakle, ili iz Avijana, odnosno s prostora Republike Italije, ili iz Budimpešte. Neću prejudicirati i govoriti o nekim vjekovnim težnjama nekih naših susjeda na i dijelove naših teritorija, ali mi time definitivno gubimo suverenitet. To je ono što nijedan hrvatski građan koji iole poštuje i voli svoju zemlju ne može vjerovati da će se dogoditi. A to će se dogoditi. Idemo sad na reklame, onda imamo jedno zanimljivo pitanje za gospodina Prkačina. Sanjate od 10.000 kuna džeparca? Sudjelujte u velikoj nagradnoj igri trgovačkog centra Porta Nova i ostvarite svoj san. Osvojite 10.000 kuna džeparca za shopping u Porta Novi na potrošačkoj kartici Hypo Alpe Adria Banke. Više informacija potražite na www.portanova.hr. Dobar dan, gospodine. Za što smo danas? Tja, ne znam ni sam. Moja preporuka nešto novo. Slavonsko pivo. Slavonsko? Daj da probam. Za vaše veselje, slavonsko pivo, napravljeno od Slavonije. Hej, daj još jedno! Ekonomik, brend za sve generacije. Ekonomik parfeme potražite u parfumeriji Marie, trgovački centar Porta Nova, prvi kat, na www.mask.hr i na Facebook profilu Ekonomik parfemi Hrvatska. Pitate se zašto Ekonomik? Odgovor se nalazi u bočici. Gospodine Prkačin, u prethodnom dijelu emisije upozorili ste javnost da nam nekakve opasnosti ipak prijete. Ja ću povući paralelu, to vjerojatno ima veze sa vaša zadnja dva istupa u kojima ste na iznenađenje nekih kritizirali bošnjačku politiku koju ste nazvali u jednom od ta dva istupa vrlo agresivnom. Međutim, za mene kao novinara koji pratim vaš rad u zadnja dva desetljeća i duže, to nije nikako iznenađenje. Evo, ja sam otišao u svoju arhivu, pokazat ćemo i gledateljima. Vi ste prije 20 godina upozorili da je muslimanski napad na Hrvate u Srednjoj Bosni naredio Alija Izetbegović. Evo, ovo je kopija intervjua koje je vodio sa vama Davor Butković, još dok je bio relativno normalan. Kasnije onak su mu se potkradali i izmišljeni intervjui sa Sanaderom, ali ovo nije izmislio, je li tako? Nije izmislio, nije. Doduše, izvukao je naslov, ali ja sam to tako rekao. Ja sam to tako rekao jer to tako jeste bilo. Kad pročitate kompletan intervju, onda ćete vidjeti da ja tu još žešće napadam Hrvate zbog političkih poteza koji su imali za posljedicu muslimanski napad. Ali je potpuno prazna priča kako je Franjo Tuđman došao u Bosnu i napao muslimane. U Srednjoj Bosni rat je počeo u trenutku kad je Božo Rajić izašao sa onom svojom naredbom o pretpočinjavanju. Podsjetit ću vas o čemu se radi, gledatelje naročito. Znači, na mjestima, da budem kratak, na mjestima gdje je moćnija armija Bosne i Hercegovine, neka joj se HVO podredi. Na mjestu gdje je moćni HVO, neka se podredi armija Bosne i Hercegovine. To su muslimani protumačili kao dijeljenje Bosne. Nije bilo samo to.
da bi građani Bosne i Hercegovine mogli prolaziti iz mjesta u mjesto, potrebne su bile određene propusnice i tako dalje. Bilo je tu dosta ružnih elemenata. Bošnjaci i muslimani su se teško i ružno u tom trenutku osjećali. Da bi muslimanka ili musliman iz Zenice, iz Travnika otišli bilo kamo, mora doći u nekakav ured HVO-a, molit, tražit, kukumačit da dobije dozvolu prolaska preko hrvatskog teritorija. To je vrlo ružno i ja sam to tu u tom intervju prozvao. Ali ko je izvršio napad? Tu nema uopće dvojbe. Ja sam na koncu to komentirao s Alijom Izetbegovićem. Ja sam to komentirao, pazite, to je točno... Zašto sad vaše nastupe neki bošnjački krugovi zapravo osporavaju, napadaju? Pa neće mene napasti, napadaju me ekstremi. Ima dosta ljudi iz Sarajeva, muslimana. Ali napadaju vas i neki Hrvati, neki fratri hrvatski? Napadaju, nemam previše vremena za raspravljati o njima, ima okay. Tu važnijih stvari. Ja sam jednostavno govorio istinu onda i govorim je sada. Ali taj intervju... i dobro je da ste do njega došli, govori i o stanju u bošnjačko-muslimanskom narodu, elementu, tako da kažem. Koliko su oni i u ono teško ratno vrijeme s Alijom Izetbegovićem bili zreliji nego danas. Veli vam, Alija i ja smo to komentirali. I rekao mi generalno, nije li to preoštro? A ja sam rekao, predsjedniče, a nije li to točno? Ma nisu u Srednjoj Bosni rat započeli nekakvi ekstremisti sa hrvatske i bošnjačko-muslimanske strane. Predsjedniče, za rat ste se spremali jedni i drugi. Da su ovi moji, to jest Hrvati, spremaju, to sam znao, ali vi ste još spremniji za taj rat sa Hrvatima. Otkud nam prijeti danas opasnost? Otkud nam danas prijeti opasnost? Pa ne bih ja išao tako da li... Nama prijeti opasnost, od nas samih. Rekao sam do sada dva puta, to je ono što je analitičare zasmetalo. Rekao sam da bi, kad sam davao savjet hrvatskoj politici, konkretno Tomi Karamarku, njemu sam davao savjet, jer nisam u prilici s njim razgovarati, pa sam mu iz studija rekao, gledajući ga na televiziji, kako tamo ko neki polufratar priča o Bosni i Hercegovinama, susjednoj državi, mi se nećemo miješati u unutrašnje poslove, ali mi imamo tamo svoj narod, pa imamo mi drage Bošnjake muslimane, pa imamo mi drage Srbe i drago ovo i drago ono. Ja sam na to rekao, ozbiljan političar kaže da nas... hrvatsku vlast i hrvatsku oporbu u Bosni i Hercegovini zanimaju dvije stvari. Na prvom mjestu zanima nas položaj hrvatskog naroda u toj državi, a na drugom mjestu odnos hrvatske države i Bosne i Hercegovine. Ako je položaj našeg naroda kako Bog zapovijeda, mi tu državu zalijevajmo kod cvijet i tražimo da bude što bolja i gradimo. Ako je njezin odnos sa Hrvatskom loš, hajdemo ga pokušati popraviti. Ali da Hrvati doživljavaju ovo što doživljavaju u federaciji i da to nijedan politički slijepac ne vidi, pa to je katastrofa. Tako kako su Hrvati namagarčeni zadnjih godina i to što se Hrvatima radi, to je stvarno nedopustivo. Čak bi aktualna... Ali kako vjerovat aktualnoj vlasti? Kako vjerovat... gospođe Vesni Pusić, koja je prije bila na nekakvim drugčijim pozicijama, sad je odjednom velika zagovornica trećeg entiteta. Ljudi ne vjeruju takvoj politici. Čak su oni u jednom trenutku bili zreliji nego HDZ. Oni nisu znali o čemu se radi. I onda kad im je objašnjeno, o čemu, nažalost, vi stvarno, ako mi je zbog čega žao što nisam u Saboru. Mirovinu saborsku, niti generalsku uzimao nisam i neću. Ali mi je ali mi je žao što nisam bio tamo da im objasnim o čemu se radi. Da se ljudi znaju postaviti kako treba. Predsjednik Josipović, i to sam rekao pa se ponavljam, veli, a neki koji bi htjeli da dijele Bosnu i Hercegovinu, to je naljutilo ekstremne Bošnjake. Kad sam rekao, pa neki su htjeli dijeliti moćni Sovjetski savez pa ga podijelili. Bosna i Hercegovina, kao i Hrvatska u krajnjoj liniji, vrijedi onoliko koliko je hrvatskom čovjeku, a i svakom građaninu Hrvatske, u njoj ljepše živjeti nego u nekim prethodnim državama. Ako ta država ne funkcionira kako treba, ako u njoj nema kruha, ako u njoj nema benzina, ako u njoj nema radnih mjesta, ona pada na ispitu.
Hrvatska se ljulja, ona nije besperspektivna, ali Bosna i Hercegovina je država bez smisla i bez bilo kakve perspektive. To je moj zaključak temeljen na tome što otvorenim očima gledam što se dole događa. Ok, imamo još nekoliko pitanja. Generale Mikolčević, gospođa Vesna Pusić u Beogradu je izjavila jučer da su na našim prostorima svi, citiram nju, podjednako krivi za rat, a današnje vlasti nisu u Srbiji i Hrvatskoj nisu imale nikakve veze s tim ratom. Evo, pitam vas za komentar te njezine izjave. Pa gospođa Vesna Pusić se, ja vjerujem duboko u to, juče u Beogradu nalazila u svom prirodnom okruženju. Gospođa Vesna Pusić je osoba kojoj sam, ne bih želio biti sebičan, ali ja i tisuće mojih prijatelja i ti, između ostalog Velimire, osigurali mjesto u vladi Republike Hrvatske, jer ne znam u kakvoj bi drugoj ona mogla biti. Gospođu Vesnu Pusić bi ja pitao u čije ime je ona to juče govorila, jer u moje sigurno nije i duboko vjerujem da nije imala odobrenje niti većine hrvatskih građana za sve ono što smo na prilogu iz Beograda čuli. S druge strane, to gdje će se ona privatno susretati sa četničkim vojvodama ili samozvanim ili proglašenim od nekih njihovih negdašnjih vođa, to je njena privatna stvar. Ali u ime Republike Hrvatske nema mandat raditi ono što je napravila u Beogradu. I Vesna Pusić, da imalo pameti, a malo prije pitate može li se ovoj vladi vjerovati. Ovoj se vladi ništa ne može više vjerovati. Vesna Pusić bi trebala sutra, ako već to nije ranije napravila, dati ostavku na mjesto ministra vanjskih poslova, ili pak bi bilo poštenije i za nju bolje spakovati ona dva kufera s kojima je izvana i došla na mjesto ministra, jer će ju vrlo brzo zbog svega što radi potraživati hrvatske institucije. Ja bih, da, dakle, ostajem ponovo pri tome, ono kad sam rekao da, da su čak manje zla Hrvatima u Bosni i Hercegovini napravila oporba nego vlast, stojim i dalje pri tome. Međutim, nikad nijedna vlast ne bi učinila, ovo je skandalozno ako je Vesna Pusić izjavila, da, da, zaista, da su jednako krivi jedni i drugi. Sad mi dozvoli minutu da ljudi ne znaju što je, pa znaju neki, ali neki ne znaju što je bilo. Ma ne samo, problem je što ja nisam odgovorio na prvo pitanje zašto se gazi ljude koji nose HOS-ove odore i HOS-ove simbole. Mi nismo napravili lustraciju 90. godine, da smo je riješili tada, ne samo lustraciju, nego smo mi trebali napraviti jedno kompletno raščišćenje, riješiti prvo ona dva pokreta u onome ratu, pa onda tokom ovog, jer zapravo i prvi i drugi svjetski rat i domovinski rat je počeo na isti način pokoljem Srba nad Hrvatima. Kao što su nas klali po ćelijama oko Vukovara, Škabrnje i tako dalje. Još su teži bili u tokom drugog svjetskog rata, neovisno o pokoljima sa Hrvatskom. Da nam ne istekne vrijeme, evo mi bi samo gospođi Pusić pustili nešto što je nedavno u Hagu rekao četnički vojvoda Vojislav Šešelj, pa ako gospođa ministrica vanjskih poslova ne zna tko je na vlasti u Srbiji i ako stvarno misli da ti koji su na vlasti u Srbiji nemaju veze s ratom u Hrvatskoj, nek posluša Vojislava Šešelja. Da, sve smo zajedno radili. Ako sam ja umešan u ratne zločine, onda je moj direktni saučesnik Tomislav Nikolić. Nema nikakve sumnje. Gospodine Karadžić, ja sam Tomislava Nikolića u maju 1993. godine na Knežini proglasio za srpskog četničkog vojvodu. I sad, pošto se on sprema krajem juna da putuje u Zagreb radi susreta sa Ivom Josipovićem, bit će mi vrlo interesantno na televiziji da gledam kako četnički vojvoda Tomislav Nikolić vrši smocu hrvatske ustaške gajde. To će biti vrlo interesantno. Dakle, kompletno rukovodstvo Srpske radikalne stranke
je činilo sve što je bilo u našoj moći da pomognemo srpskom narodu i Republike Srpske i Republike Srpske Krajine. Tomislav Nikolić je bio i negde mjesec, dva dana dobrovoljac u Slavoniji. Naš generalni sekretar Aleksandar Vučić pre ulaska u stranku bio je dobrovoljac kod Slavka Aleksića na jevrejskom groblju. Pa je odatle povučen da radi na televiziji Pale, na srpskoj televiziji, jer se pokazalo da se dobro razume u taj posao. Pa tek kad se vratio u Beograd u ispitnom roku da polaže preostale ispite na pravnom fakultetu, učlanio se kod nas. Evo, gospodine Prkačin, htjeli ste komentirati? Zapravo... Rekli ste nešto, ali nije se čulo, jer je trajao prilog. Pa mi, Hrvati, nismo imali takvog. Mi možemo zamjeriti što Vučiću, ali to je srpski domoljub. Nije on baš nekakav Rambo. Iako ga ima dva metra ima, ali vidi se da nije od takvog materijala. Bio je jedan, ali je umro. Ali ovaj, unatoč svemu tome, svladao je i strah, i osobnu rezervu prema ratu i krvi i tako dalje, i bio tamo gdje treba. Bio je u političkim pozicijama, kad onako hrabro ratuje protiv korupcije i kriminala, on očito u kriminal ogrezao nije, ja ponavljam, on meni u mojim očima nije pao, nego se gospođe, potvrdi. Radi gospođe ali Pustić. Što se tiče gospođe Pustić, sjedla je sa mnom u studiju, odnosno u emisiji. Kad sam joj rekao da Hrvatska, ovo isto važno za gledatelje reći, ona je tim poslom išla u Beograd, da Hrvatska ima puno više dobiti tužbu protiv Srbije nego li Bosna i Hercegovina, ona je onako, zahvaljujući stereotipima kojima su glave prazne pune, ne vjerujem ja u to. Nije bilo vremena, ja sam joj nakon emisije objasnio o čemu se radi i zbog čega je to tako. Ako se, kad Bosna i Hercegovina tuži Srbiju i kad Hrvatska tuži Srbiju, to je bitno različito, jer dok je u Hrvatskoj bila srpska agresija i građanski rat, a bilo je skupa i jedno i drugo, to je bilo neriješeno ili riješeno u srpsku korist. Kad se agresija srpska, kad je prestala, a kad je rat u Hrvatskoj postao građanski rat, onda su jedni građani druge preko noći slomili. Pokušavam biti dakle, kad je pretvoren u građanski rat, Hrvati su srpske pobunjenike u roku dvije borbe, u roku dvije, tri noći potukli do nogu vojnički. Dakle, nama domaći nisu napravili zlo, nego nam je zlo napravila JNA i Srbija i mi imamo elemenata dobiti tužbu. U Bosni i Hercegovini je vrlo značajno. Tamo je isto borba, je li bio građanski rat ili je bila agresija. Ma tamo je bio prvenstveno građanski rat i agresija Srbije. Ali, ovo je vrlo važno. Samo kratko još, jer imamo dvije minute. Okay. Dakle, već sam mogu završiti. Već sam, ne vrijedi, ako kad te nerviram, nemoj. Ne nervirate me, gospodine Prkačin, nego moramo dati drugom gostu malo riječi. Ja ti kažem, malo prije kad čovjek pametno govori, nisi mi trebao dati ni jednu riječ, nek priča pola sata. Šteta je ove rečenice koje nisam završio. Gospodine Mikolčević, Karamarko, predsjednik HDZ-a, rekao je da nam neće četnički vojvoda pregledavati udžbenike. To je svojedobno izjava vezana uz ono Jovanović, Nikolić i tako dalje. Odmah su svi na njega skočili. Kako vi gledate na tu situaciju? Slušajte, mislim, građanstva našeg radi. Ja potpisujem tu izjavu najavljujući da isto ili slično misli većina hrvatskih građana. A očito je nakon te njegove izjave, koja je naravno vjerovatno na svoj način protumačena u vladi, Vesna potrčala ispričat se da to tako neće biti. Želio bih podsjetiti da je ista gospođa Pusić potpisivala ono popularno pismo za smjenu doktora Tuđmana. Čovjeka koji je osim nas branitelja i ovog hrvatskog naroda upravo njoj omogućio državu da bi jednog dana bila ministar. Vrijeme je da se mnogi, ako to još nisu, osvijeste i da se u ovoj Hrvatskoj nešto učini. A evo samo jedna kratka za kraj, ako smo pri kraju emisije, sjećajući se svog mladog kolege iz Vukovara, čiju sliku ovdje gledamo oskrnavljenog, ja ću kratko samo reći da sam imao i ja jednog mladića, maloljetnika, zapravo u operaciji Bljesak, gdje sam vodio preko 2000 ljudi, znači brigadu, na
na prostoru Jasenovac, Košutarica, Mlaka, tamo sam se trebao spojiti sa trećom brigadom na ušću Struga i Save, koji je došao pod punom ratnom opremom, ali maloljetan. I doveli su ga, došao je do mene, rekao je zapovjedniče, ja sam dragovoljac, ja želim pravac, ja se želim uključiti u ovu operaciju. Ja sam bio zapravo za prepoznat. Znate o kom se radi? Pa, jeste prepoznali priču? Da, mislim, sad mi je malo neugodno, nisam ovo... Da, radi se o Velimiru Bojancu, koji nije bio u sastavu moje brigade i koji je došao, ali vučem paralelu prema ovom dečku koji je maloljetan uzeo oružje braniti svoju Hrvatsku. Ne bih volio da ju ponovo maloljetnici moraju braniti od ovakve politike kako vodi Vesna Pusić, pa i Ante Kotromanović i slični ministri koji samo klimaju glavom svom nesposobnom šefu. Nemoj za Boga od ovake, ajde bolje kaži zbog ovake. Kud od ovake, nećemo opet između sebe. Kad ste me već prisjetili tog Bljeska gdje sam imao čast služiti evo, pod vašim zapovjedništvom, sjećam se da sam i sa gospodinom Prkačinom komunicirali smo onda mobitelima, ja mislim. Velimire, bez obzira na emotivnost, napravio si dobru emisiju. Je dobra emisija, bilo čuo sam. Baš mi je drago. Sa generalom Prkačinom biti u emisiji. Probili smo i termin, ja se ispričavam. Evo, uprava Osječke će me vjerojatno kazniti, a ovih drugih 7 televizija što prenose Bujicu vjerojatno se neće radi svojih gledatelja ljutiti što smo opet tradicionalno već probili termin. U sljedećim emisijama obradit ćemo neke zanimljive teme, između ostaloga i akciju UDBA Petrovaradin 1 i Petrovaradin 2. O čemu se radi vidjet ćete u sljedećim Bujicama. A ja ću eto iskoristiti priliku i zamoliti režiju da pusti također jednu obavijest. Sutra navečer u Vukovaru će se održati jedan humanitarni koncert za jednu djevojčicu koja ima samo godinu i pol dana. Humanitarni koncert Svi za Anabelu. Ona je bila na teškoj operaciji od raka mozga. Nastupaju Opća opasnost, najbolji hrvatski tamburaši, Sinovi ravnice, tamburaški sastavi Đeram Vranac i Ivan Stapić. Znači, Svi za Anabelu, dođite sutra ako možete u Vukovar i pomognite toj mladoj Hrvatici. Doviđenja.